Eto, to su bile najnovije informacije o koronavirusu, a kako dezinformacije nanose štetu demokraciji i narušavaju povjerenje građana u institucije, jasno se pokazalo u aktualnoj pandemiji koja nije samo zdravstvena kriza, nego i infodemija. Kako bi razotkrila lažne vijesti koje ulaze u europski medijski prostor, osnovan je poseban odbor za vanjsko uplitanje u demokratske procese u Uniji, uključujući i dezinformacije. Nataša Vidaković. U moru informacija koje svakodnevno cirkuliraju medijskim prostorom, nerijetko je veliki izazov za uzimanje kritičkog stava i procjena što istinita, a što lažna vijest, takozvani fake news. Novi Zagreb pokriven 5G signalom. Netočno. Čileanska policija trenira pse da nanjuše zaražene koronom. E to ne znam stvarno. Rekla bi da nije, ali ne znam. Potres jačine 4,2 pogodio Sloveniju. Ne. Ne znam to, tako da ću reći točno. Učestalijim korištenjem društvenih mreža tijekom pandemije koronavirusa, lažne vijesti su postale izraženije. A kako im je svrha dezinformiranje, portale su punili naslovi poput onih o smrtonosnoj 5G mreži, o čudotvornom lijeku protiv koronavirusa i podrijetlu virusa u nekom američkom laboratoriju. Jel znate što je fake news i na koji način ga prepoznati? Nemam pojma. Politički medijski spinovi koji se lansiraju radi nekakvog utjecaja u medijskom ili političkom prostoru. Kako bi se pratile i razotkrivale lažne vijesti koje ulaze u europski medijski prostor, osnovan je i posebni odbor u kojemu je i dvoje hrvatskih europarlamentaraca. Riječ je doista o specijalnom odboru koji je nedavno i odlukom Europskog parlamenta i formiran. Riječ je o odboru za sprječavanje stranog miješanja u demokratske procese i borbu protiv dezinformacija. Čini mi se da u ovom trenutku u svijetu traje jedan novi rat, mogli bismo ga nazvati rat tipkovnicom ili rat mobitelima. Zbog toga je sve teže ući i u trag izvorima dezinformacija. U Republici Hrvatskoj imamo, što se tiče posljednje pandemije COVID-19, za sada mislim da su to 32 slučaja koja će se naći pred sudom upravo zbog lažnih informacija ili dezinformacija. A motivi su različiti, od financijskih do vanjskih uplitanja velikih svjetskih sila, ponajprije Rusije i Kine. Ovaj odbor zasjedat će godinu dana od rujna s mogućnošću produljenja svog djelovanja.